Izuzetno zadovoljan što se ovaj naš savez koji smo potpisali prije 10-ak dana ili nešto više širi, što hrvatski građani, hrvatski birači imaju napokon pravu alternativu na ljevici, na ljevom centru i što je taj savez pojačan današnjim danom dolaskom laburista i gospodina Bregovca kojeg osobno poznajem i s kojim sam već odradio nekoliko izbornih ciklusa i siguran sam da njegov dolazak nije tek puka slučajnost, nego i on osobno i njegova stranka su prepoznali ovaj savez kao nešto drugčije, ono, odnosno nešto što je potrebno na hrvatskoj političkoj sceni. Očekujem da će se savezu pridružiti i druge stranke, ali ne samo stranke, nego i odgovorni moralni pojedinci koji žele Hrvatsku drugčiju nego je to sada. Koji žele Hrvatsku kojom će se upravljati na pošten način, Hrvatsku u kojoj političari neće biti ti koji će puniti novinske članke i vijesti sa aferama, u kojoj političari neće biti ti koji će lagati, koji će krasti, nego ti koji će odgovorno raditi za budućnost naše domovine. Ovaj savez ljevice i ljevog centra je najbolji put, ja sam uvjeren, najbolji put da se Hrvatska promijeni. A da bi se Hrvatska promijenila na bolje, prvo je potrebno mijenjati politike, a mi smo upravo ti, naše sada već tri stranke, koje će ponuditi novu političku paradigmu i koje će ponuditi novu Hrvatsku, drugčiju Hrvatsku, Hrvatsku kako je u programu HSS-a koji se zove Nova Republika. Ja mislim da mi zaslužujemo nakon 33 ili više godina vladavine HDZ-a i modela HDZ-a, drugčiji model vladanja, mi ćemo ga ponuditi i očekujem, vjerujem i nadam se da će ga prepoznati hrvatske građanke i građani i hrvatski birači na izborima iduće godine. Hvala lijepo.